braće i sestre, Božić je blagdan Isusova rođenja od djevice Marije. Isus Krist se rodio i došao na ovaj svijet. U njemu, koji je druga božanska osoba, Bog je zakoračio na ovu zemlju, da je oplodi dobrotom, da je oplemeni svojom prisutnošću. Otkako je Isus došao na ovaj svijet, zemlja više nije prokleta, nije odbačena, ne rađa korovom i trnjem, već plodovima ljubavi. Kroz božićne pjesme i radost, kroz biblijske i svekršćanske poruke ovoga blagdana, pozvani smo na čin vjere u tu tajnu. Vjeruj, brate i sestro, da si ti zemlja koju Isus pohađa, plodno tlo koje će roditi novim plodovima radosti i mira. Isus k tebi dolazi. Rodio se zato da ti živiš novim plemenitijim životom koji će uvijek zračiti smislom, koji će i drugima donositi svjetlo. Isus se u tebi želi roditi da na ovom svijetu bude više svjetla i radosti. Božić je. Bog je na jednostavan način objavio se da mu ništa nije nemoguće. Ono što se čovjek nikada ne bi usudio pomisliti, Bog je učinio. Postao je nama jednak, postao je čovjekom, našim bratom. Ušao je u našu ljudsku obitelj da nas učini dionicima božanske obitelji i zajedništva ljubavi Oca i Sina i Duha Svetoga. Kakva pustolovina i smionost Božje ljubavi prema nama. Ne zaboravimo da je Božić prvenstveno blagdan Božje ljubavi. U potrošačkom društvu u kakvom se nalazimo postoji opasnost da se jednostavni božićni blagdani i događaj pretvori u zimske praznike pune reklama, kupovanja i nabavljanja, trošenja i rasipanja. Potrošačka i nekršćanska reklama Djeda Mraza, Djeda Božićnjaka, kao da neprestano želi istisnuti tajnu mladoga kralja koji je došao razveseliti svijet. Budućnost slavljenja, vatrometi i pucnjave kao da bi željeli zaglušiti božićnu poruku mira. Neka nam u svemu tome ne izmakne ono najbitnije u otajstvu Božića. Božić je. Isus se rodio da bi nas ohrabrio za ljubav. Poziva nas da ga prepoznamo, da ga otkrijemo prisutnim na čitavom svijetu. On je na svim kontinentima, jednom povijesno rođen u Betlehemu. Danas je snagom svoga uskrsnuća neprestano prisutan na svakom mjestu, u svakom srcu kojemu se otvara. Jer došao je da sve ljude spasi. Prihvatimo tu velikodušnu Božju volju i ne sputavajmo je svojim uskogrudnim, sebičnim nagonima. Prihvatimo u dubini srca sve ljude, sve narode. Brate i sestro, iščupaj iz svoga srca sve negativne misli i osjećaje prema bilo kojem čovjeku, prema bilo kojem narodu. Neka otkupljenje bude stvaranje prisutno u svijetu i po tome što u tvom srcu neće biti zapreke za Božju ljubav. To nije lako zbog
tolikih naslaga nasilja i mržnje, ratova i sukoba, ali Bogu ništa nije nemoguće. Neka Bog u tebi osigura prostor u kojem će zavladati ljubav. Tajna Božića tiče se i nas i duhovne obnove naše domovine Hrvatske. U Isusu, koji je čovjekom postao, susrećemo Boga koji nam je iskazao svoju ljubav dok smo još bili u grijehu, na izvjestan način u neprijateljstvu s Bogom. Međutim, Bog nam je prvi u svojoj ljubavi došao u susret. Pobjedila je njegova ljubav. To je darovana načinom koje ne zaslužuje čovjek. Način zaslužene ljubavi Božje prema čovjeku. To je preduhitriva ljubav Božja koja želi u nama izazvati odgovor ljubavi da bi se u nama i po nama ista ljubav razlila cijelim svijetom. Božić je, brate i sestro, blagdan. To je domišljati izvor Božje ljubavi, istinskog čovjekoljublja. Poziv je to i nama. Često se u našem djelovanju potvrđuje da je malo potrebno da nekoga usrećimo, da se drugi pokraj nas razveseli. Iskrena čestitka, iskreni stisak ruke, pismo, telefonski poziv, sitna pažnja, mali dar, molitva, drago sjećanje, pomoć potrebnom i mnogo drugoga. Sve nam stoji na raspolaganju da bismo taj dan nekome učinili ljepšim, radostnijim. Tada je to taj sretan Božić što ga jedni drugima želimo. Kad učinimo nešto dobro, usrećimo nekoga, otkrićemo da smo na taj način i sami postali sretniji, radostniji, ispunjeniji. Veliki Bog postao je malen, postao je malo dijete. Zagledaj se u jaslice, u štalicu, gdje se po crkvama i kućama na djetinji način prikazuje neizreciva tajna utjelovljenja Sina Božjega. Maleni bi čovjek htio biti velik. Nekada u raju zemaljskom, prvi čovjek bio je zaveden đavolskom napašću da postane kao Bog. Dopustio je da mu u srce uđe nepovjerenje prema jedinome Bogu, svome stvoritelju i ocu. Posegnuo je za zabranjenim plodovima. Htio je oteti ono što se može samo u ljubavi darovati i primiti. Naučimo tajnu, istinski biti možemo samo u ovom neizrecivom daru Božje ljubavi. U Isusu i po Isusu mi smo djeca Božja, uzdignuti na neizrecivo dostojanstvo. To je više od svih drugih ljudskih počasti, odlikovanja ili mukotrpno stečenih priznanja. Ono najviše što čovjek može biti jest biti Božji sin, odnosno Božja kćer. To nam je darovao kao svoj jedinstven dar jedinorođeni Sin Božji koji je postao čovjekom da bismo i mi mogli biti djeca Božja. Radi ljubavi Božje prepoznajmo to isto dostojanstvo i u svojim bližnjima, u svojim obiteljima, među svojim prijateljima, u svome mjestu. Tada će biti Božić ona prava radost, ona prava ljubav,
bit će nam sretan i blagoslovljen Božić.